U gradskoj vijećnici održana je godišnja skupština Hrvatskog nogometnog kluba Orijent. Saša Matijaš je kao i obično podnio iscrpno financijsko izvješće iz kojeg proizlazi da je Orijent 2024. godinu zaključio s rekordnim budžetom od 716.000 eura ili 10 puta većim od onog iz 2017. godine kada je Matijaševa uprava preuzela klub. I sam predsjednik kada je pripremao izvješće ostao iznenađen da godina u zalazu i nije bila tako loša. Pa da, i ja sam nekako imao osjećaj da je ovo bila nekakva loša ili možda najgora godina u mom mandatu, međutim kada sam izrađivao tu prezentaciju onda sam u stvari vidio da je to bila u stvari 2023. Da je tu sve počelo, 24. nije bila niti rezultatski, niti financijski, vidjeli smo u svim izvješćima, bila je rekordna gotovo u svakom pogledu, nego eto, vjerojatno zbog toga što smo igrali te kvalifikacije na ljeto pa nam to onda je ostalo u nekakvom lošem sjećanju, pa svi mislimo da je ona bila loša, ali bodovno smo mi osvojili dosta bodova i na proljeće i sada na jesen i sa tim bodovima bili bi visoko rangirani na tablici i eto, ne bi bilo tog osjećaja. Klub sasvim zasluženo ima potporu gradske vlasti i svih organizacija koje se u gradu bave sportom, što dokazuju i samim ulaganjem u riječki sport. Riječki sportski savez je u mom mandatu, znači u 4 godine, počeo provoditi jednu specifičnu politiku gdje smo uveli kategoriju loptačkih sportova koje je na početku mandata bilo za sve loptačke sportove 50.000 eura, a sada 50.000 eura u jednoj godini dobije samo Orijent. Tako da smo povećali proračun za loptačke sportove za 1400%, što je veliki novac, a isto tako idemo putem da se što više trenera zaposli u sportskim klubovima i znači u mandatu 4 godine mi smo od 0 došli na 58 trenera. Tako da kad imate objekt, imate trenere, imate novac, onda postoje svi preduvjeti da imate i rezultate. U Orijentu gotovo jedino nije bio oružar, doajen i nogometna enciklopedija. Marinko Koljanin igrač, dopredsjednik pa čak i trener. Sve je to gospodin Koljanin, no njegov najveći doseg, kako sam ističe, je dugogodišnji trud i zalaganje za pokretanje izgradnje trening kampa na Sušaku. Financijski dio je odličan, sportski dio je dobar i zadovoljavajući. To mene jako sve veseli, međutim, zaista posebno sam zadovoljan da je grad Rijeka u proračunu za 2025., 2026. i 2027. predvidio sredstva u iznosu 2 milijuna eura, da će prvi puta javnim novcem se napraviti jedno nogometno igralište u gradu Rijeci nakon, bolje da ne kažem koliko godina, nije se to desilo za mojeg života. I ja sam kao gradski vijećnik često apelirao sa gradske vijećnice. Bilo je blizu 2020. kada je bila korona, gradonačelnik bivši Obersnel skoro je to napravio, nažalost još se to oteglo, ali evo za 2 godine pri kraju mandata ove uprave na čelu sa Sašom Matijašom mislim da ćemo ne mi Orijent, nego Sušačani, Riječani, djeca dobiti nogometno igralište da ne moraju preko cijelog grada putovati na treninge, malena djeca. Predsjednik Matijaš pohvalio i izvrsnu suradnju sa županijom, posebno u dijelu sufinanciranja nogometne i sportske infrastrukture, kao što je zamjena umjetne trave na nogometnom igralištu Robert Komen, Belvederu i pomoćnom igralištu na Kantridi na kojima i sam Orijent povremeno trenira. U ovoj godini je tako sufinanciran semafor na Krimeji i uređenje pomoćnog igrališta na Kantridi kao posljednje planirana zamjena umjetnog travnjaka. Također se nada da će se takva suradnja na relaciji županija, grad, klubovi nastaviti što bi bilo od velikog značaja za daljnji razvoj sporta u našoj regiji. Grad Rijeka, nadležni odjel, isto tako i Hrvatski nogometni klub Orijent. Zajedničkom nekom sinergijom evo dogovoreno je zaista u sljedeće 3 godine, odnosno počevši od 2025. da počinjemo raditi na pomoćnom stadionu gore na sveučilištu na kampusu. Sukladno projektnom planu to će biti uistinu trening kamp na kojem će se trenirati, no neće zadovoljavati kriterije za odigravanje utakmica, barem ne onih višeg ranga. No najbitnije je da naša djeca, nogometašice i nogometaši imaju adekvatne uvjete za postizanje vrhunskih rezultata.
Mislim da je to u povijesti Orijenta jedan od ključnih događaja. Pustimo na stranu sportske uspone i padove, bilo ih je. Orijent je zaista klub velike, bogate tradicije, 105 godina, ali kažem, usudio bi se reći da je to jedan od najvećih događaja u povijesti nakon gradnje igrališta koje je 1923. Jer to je infrastrukturno rješenje za djecu. U sljedećih 100 godina će djeca koja nisu prošlih 100 godina imali tu privilegiju da treniraju na jednom lijepom, kvalitetnom igralištu. Hvala gradu Rijeci, moglo se to i prije, možda i pred 10, 20, 30 godina, ali nikad nije kasno i veselimo se svi tome. Osim ulaganja u sportske objekte, grad ulaže i u obrazovanje licenciranih trenera, što je preduvjet za kvalitetan rad i pedagoški pristup, što je u konačnici garant kvalitete. A naravno, mislim da su svi preduvjeti onda dogovoreni, napravljeni da bi djeca mogla trenirati i mi zaista sve omladinske pogone financiramo, ne računajući naravno koliko koštaju još i objekti. Ovo su samo programi za djecu, znači natjecanja svih od juniora, mlađih juniora, kadeta i svega ostalog. A seniori su jedna posebna kategorija, o tome mora ipak samo klub voditi računa. 32 nazočnih od ukupno 48 skupštinara potvrdilo je novi izvršni odbor u kojem se pored predsjednika nalaze 3 dopredsjednika. Milivoj Milković, Marinko Koljanin i pojačanje u upravi Marko Prpić, dok su članovi Danijela Bradamante, Emilijano Bakarčić, Goran Živković, Josip Ostrogović, Jasmin Puhovac, Luka Funčić, Mihael Hasler, Mišel Čapalija, Mladen Ćoza, Siniša Zdjelar i Tiho Dragoslavić. Da, naravno mi u našem klubu imamo jasno podijeljene zadatke i odgovornosti ljudi koji u njemu rade. Moj zadatak nije da u slačionici pričam sa igračima. Vidite da sam i medijski malo eksponiran, znači u medijima se pojavljujem 2 puta godišnje, na polusezoni, na kraju sezone. Ne volim niti sebe, niti svoj privatni život u to uvlačiti. Što se tiče sportske politike, postoje ljudi koji su tome zaduženi, naravno da sam o svemu obaviješten i želja mi je sada, eto, da sada ipak sve to, vidjeli smo i danas po proračunu, da to sve postaje jedna vrlo, vrlo ozbiljna stvar i priča se sada već o velikim iznosima i za to je potrebna jedna nova energija, za to su potrebni još nekakvi novi ljudi i na tome ću poraditi sada ovih narednih perioda. Imam neke ideje, obavljam već nekakve razgovore i poradit ću na to da se u upravi još bolje ojačamo i da napravimo u tom dijelu jedan veliki iskorak, jer eto, mandata mi je ostalo još 2 godine i da u te 2 godine napravimo nešto da bude kako treba. Da bi se igrao nogomet, da bi svi računi bili plaćani na vrijeme i da bi klub uopće imao viziju napretka financijski, je temelj za ono zbog čega klub uopće i postoji, a to je nogomet. Matijaš sa svojim timom to vrlo uspješno radi, pa je tako klub na svjetskom tržištu zahvaljujući svojoj kriptovaluti Ori tokenu. Sam u to ući, morao sam se pozabaviti sa time da se upoznam kako funkcionira taj svijet i na kraju sam vidio da on funkcionira egzaktno isto kao što je funkcionira tržište kapitala, kao što je funkcioniraju i banke, ništa drugačije od toga i krenuli smo taj projekt. On je meni od samog početka bio zdrav, bio mi je plauzibilan i transparentan i ja sam u njega htio ući. Učio sam i ja na početku o svemu tome, danas sam puno upoznatiji sa time i sretan sam i zadovoljan sam što smo to uložili. Evo, vidjeli ste danas da nisu to mali iznosi i to je nešto što ćemo čuvati u portfelju za nekakve crne dane, ne daj Bože, a možda i kroz nekoliko godina budemo ovdje pričali i izbacili nekakve sedmoroznamenkaste brojke u kojima ćemo se svi čuditi i diviti. Ne znam, vidjet ćemo. Za sada ide sve kako treba i to je bio jedan način pomoći u kojoj bi, eto, svi oni koji ne žele sponzorirati ili ne žele donirati ili nemaju za to, da na neki način pomognu klubu, gdje su oni kupili Ori tokene, taj novac oni imaju u svom novčaniku i mogu upravljati, mogu ga uzeti kad god hoće i tako dalje i to je nekakva pomoć, a vidjeli ste da mi znamo zaraditi
novac i da smo od onih $30,000 na početku napravili 100. Kao što je predsjednik rekao, uloge u klubu su jasno podijeljene, pa o sportskom segmentu nek govori struka. Alen Šušnić, iskusni trener i prije dolaska u Orijent, pratio je klub i igrače. Ja već duže pričam, već nazad godinu dana, 2 godine da Orijent ima jako dobar roster igrača, da ima kvalitetu i zato mene čudilo zadnje 2 godine da jednostavno su se nalazili u donjem dijelu tablice. Ja kad sam došao, ja sam rekao da Orijent ima kvalitetu i da ta kvaliteta, taj roster igrača sigurno zaslužuje biti od 6., 5. mjesta pa na gore. I ono sa dolaskom nekako cilj mi je bio stabilizirati i standardizirati ekipu i mislim da sam u tome uspio i ono što me veseli i ono što sam stalno pričao da Orijent ima odličan balans iskusnih starih igrača i mlađih igrača, tako da jednostavno evo uspio sam nekako to posložiti, imam nekako svoju ideju na način kako bi volio igrati, kako volim igrati, tako sam isprezentirao igračima jer smatram nogometom da se jednostavno sa protivničkim momčadima moramo nadigravati, tako to gledam i na takav način i radim i igrači jednostavno evo uživaju u radu, jednostavno isto ja tako sa njima, odlični su, karakterni, kvalitetni i nadam se da ćemo nastaviti, tu gdje smo stali. Šušnić ističe da je došao što je najbitnije u zdravu sredinu, a da za adaptaciju gotovo da i nije imao vremena. Ja sam u klubu koji tako funkcionira, koji je stabilan drugoligaš i jednostavno evo kažem uživam u svom poslu u takvom klubu. Što se tiče nogometnog dijela, stručnog dijela, sigurno da je bila pogotovo u Orijentu i prošla sezona, kraj sezone, turbulentna i početak ove sezone. Došao sam u periodu gdje u mikrociklusu su bile 3 utakmice i stvarno u jednoj onako teškoj situaciji rezultatskoj za klub. Nije bilo tu ni puno vremena, ni nešto puno mijenjati, nešto nekako svoju ideju nametnuti, ali s vremenom evo što je vrijeme prošlo, mislim da su se igrači nekako i ja obostrano jednostavno adaptirali jedni na druge i to s vremenom izgledalo sve bolje. Tako da se nadam da nakon zimskih priprema i da ćemo se pripremiti za ovaj drugi dio sezone, za nastavak sezone dobro i da će to izgledati sigurno puno bolje i nadam se da ćemo nastaviti tu gdje smo stali i nadam se da ćemo to u kontinuitetu nastavljati iz utakmice u utakmicu. U Orijentu ne vjeruju u pusta obećanja, već u rada. Dokaz vrlo dobrog odnosa kluba i navijača je i pitanje Marijana Šegote, istinskog navijača Orijenta, kojeg su interesirali detalji licenciranja krimejske ljepotice. Mi kao navijači smo ponosni i sretni što je sve transparentno, što nema nikakvih dugova, što klub napreduje po svim pogledima. Isto tako smo i upoznati da i klub sam pomaže u nekoj infrastrukturi samog stadiona poput obnove fasada, tih reklamnih panoa i tako dalje. Ono što me interesira, vjerojatno interesira i dosta navijača Orijenta, pošto svaki klub, tako i naš klub ima sportske neke ambicije i u prošlosti, znači prije 4-5 godina kada smo ušli u drugu ligu, smo igrali kvalifikacije protiv Istre. Tada je malo falilo da uđemo u prvu ligu. Pričajući i razgovarajući upoznati smo znači, da bi ušli u višu ligu postoje neki par standarda koje klub treba zadovoljiti, to jest HNS mora dozvoliti. To je recimo poput reflektora, poput tribine natkrivene. To je sve u domeni grada Rijeke koji bi trebao uložiti u svoju ili našu infrastrukturu. Interesira me da li je klub i vi kao predsjednik uputili neki dopis u tom smjeru informirajući grad da bi išao uložiti takva sredstva. I drugo pitanje koje me zanima, projekt na kampusu, kada se izgradi, znači kroz 2-3 godine, da li će on imati uvjete za igra prvu ligu ili će to biti samo trening centar za cijelo područje Sušaka? Upravo zbog toga sam na neki način i objasnio ovo
ulaganje u infrastrukturu. Kada bi se sada dogodilo to da Orient uđe u prvu ligu, ne bi mogao igrati utakmice na stadionu Krimeja pod ovim uvjetima. Zato ja u tim investicijskim izvješćima stalno i navodim i reflektore, i tribina, i krov, i sve to. I ne očekujem, evo, prošli su već 7 godina i ok, napravili smo stolice, uredili smo malo tu tribinu i tako dalje, sve je to sada ne malo, sve je to puno bolje nego što je bilo onda kada smo došli. Međutim, na tome se ne treba stati. Ono što sam malo prije i rekao, ukoliko mi uspijemo napraviti krov, pa uspijemo napraviti tribine, onda neće biti nekakvi veliki iznosi koji su potrebni, koji nisu nedostižni. Sada, iz ove perspektive, kad gledamo da bi trebalo napraviti još 2 tribine, da bi trebalo napraviti krov i tako dalje, to je dosta, da sad grad Rijeka treba izdvojiti odjedanput, 5-6 milijuna, to je bila nemoguća misija. A da za takvu stvar treba izdvojiti, milijun ili milijun i pol, to bi se vjerojatno nekako u proračun i uspjelo ugurati, i zato i meni je ta želja da se ide u tom pravcu i da napravimo iskorak, da napravimo jednu po jednu stvar. Neka dobijemo sada reflektore, pa neka dobijemo onda malo krova, pa samo da idemo u tom pravcu. To mi je važno i to mi je želja. Naravno da mi ne možemo tempirati trenutak ulaska u neku ligu, da to ovisi o sportskom uspjehu i o svemu ostalome, i da ne možemo malo htjeti, malo ne htjeti, nego jednostavno kada se tako nešto desi, onda treba zgrabiti i pokušati, ali ne bih volio da tek tad počnemo razmišljati o infrastrukturi. Plan za sljedeći period je jasan, kako onaj financijski, tako i onaj sportski. To je svakako dodatno ulaganje u sve segmente u klubu, zajednički rad i zajednički cilj da naš Orijent bude ono što jest preko stoljeća. Ponos našeg Sušaka i našeg kraja.